veseli srce svoje. Ne razmišljaj o njima, nego im dođi dok još možeš na nogama svojim stajati. Jer, nažalost, bit će isuviše vremena kad ćemo se sve više iz očiju u misli presviljavati. Kad ćemo se još jedino mislima moći posjećivati. Sretali se u zdravlju, u miru i u ljepoti sjećanja na glazbenika i pjesnika Krešimira Blaževića. Lijepo je kad imate prijatelje koji vas podržavaju, koji žive vaš život. Život, smrt može biti i bolja polovica života ako imate prijatelje koji će nastaviti vaše djelo ovakvim sjećanjem. Ono što kaže Cohen za Bukovskoga, on je i anđele spustio na zemlju. To je točno mogao reći i za Krešu. Bio je vrlo daroviti, mislim da je on čitao poeziju i Celana, i Remboa, i Morrisona. Evo što kaže Charles Bukowski: život me oblikovao, a ja sam oblikovao ono što sam mogao. Samoća steže okvir i otresa prašinu nade, kaže Leonard Cohen. Smrt nas sve čini anđelima i daje nam krila, kaže Jimmy Morrison. I krasna njegova misao, kaže: tražimo nešto što nas je već pronašlo. Isto Morrison. Ili ova misao: prozori djeluju u dva smjera, a zrcalo u jednom. Krešimir Blažević: ja imam svoje knjige i letim u njih. Vjetar i riječi skupa 100 puta su već objasnili tebe. Široki pogledi u sitnim očima. To je čudesno. Oko je malo, ali u njega nebo stane. Ako pođeš u pametni dimovi u hrastovim lulama, ako pođeš u šumu i poneseš sjekiru, niti jedno stablo rukama oboriti nećeš. Ja plešem gol, a nisam lud. Svaki domaćini smijeh primam kao dar. Kad se vratim kući, bit će dobro sve. Samo čekam da mi dođe drug. Vjetrovi sa sjevera lede ruke ribara. Nad strmom ulicom zrak poskakuje. Bijelom zastavom prolaznik se briše, a ja ležim cijeli dan u sjeni. U sjenci širokih leđa odrastao sam ja, pun mira i spokoja. To je život, da popneš se na drvo i gledaš plavo nebo. I ovo je jedna velika misao, kaže: hvatam se za drveće, tražim snage u tuđoj radosti. Tražim snage u tuđoj radosti. Vjerujem da život je samo kratak san, da iza zadnjeg dana još ima jedan dan. Rado bježim u svoj svemir, bijelu sobu punu tihog zvuka. Već bježi svjetlost od nas, a ja smirit ću se već za dan ili dva. Sad sjedimo za stolom i krv nam kapa iz usta. Možemo se napiti opet iz početka. Kad se vratim kući, bit će dobro sve. Je li otkrivena Amerika? Koliko košta vrijeme i koliko istina ima danas ovdje? I koja je istina? Da li budni sanjamo ili hodamo u snu? Živimo li na zemlji ili na mjesecu? Je li otkrivena Amerika? Mjesec smo urodili u tintu i zamili tragove. Sastupamo uz crne anđele i bijele vragove.
Ponekad sjedimo i kartamo, moj đavo i moj bog. Ja imam loše karte i ništa osim toga. Je li otkrivena Amerika? Moj susjed preko puta tvrdi da je Isus Krist i kaže da je Isus bio prvi komunist. A ja još pomalo sumnjam da je to istina. Ni stari mu nije bio Josip, ni mama Marija. Je li otkrivena Amerika? Nož na trbuhu. Postavio sam užareni nož na trbuh i on ga je propalio. Izašao na leđima, prošao kroz spod i temelje, ispržio zemaljsku kuglu, pao na dno svemira, odbio se i istim putem vratio nazad na trbuh. Sjeti me se. Ja brojim svoj dan kroz godine. Uredno sam složio knjige na police. Svježe sam obrijan i lijep. Iz zemlje prostire se mir. Zaljubit ću se sad i to u tebe. Ne možeš me odbiti već iz milosti. Pokupio sam bisere. Sad samo još pogladi me. Sjeti me se. Lijepi, lijepi Krešimir Blaže. Jedan moj prijatelj, norveški čuveni pisac, Matisen, govori o umjetničkoj slobodi, pa kaže ovako, kaže, crna ptica i ja, neovisni smo jedno od drugog. Zaboravila je da sam je hranio kroz dugu snježnu zimu. Ona pjeva kad joj se pjeva i kad joj se hoće. Meni jedino preostaje upijati svaki njezin ton. Danas sam slušao ovu krasnu djecu, debatu. Zapravo, glazba je velika kad ne možete je staviti ni pod jedan stijeg. Poezija je velika kad ne može ići pod stijeg, kad je čista. Tome teži umjetnost. Evo još jedan norveški pjesnik koga sam ja poznavao, kaže Harold Sveldrup, to je kao naš Tinujević. Kaže, ne činiti ništa. Dobro je ne činiti ništa. Pustiti misli da nebom s oblacima lutaju i s mravima po tlu. Makar da su jednom jučer i sutra bez smisla, bez kajanja i brige, bez računa i nade, bez žali i straha, samo dah slobode u ničijoj zemlji, u mirnome okoluje. Dobro je biti ništa, šaka prašine pod nebom. Samo jednom biti bezimeni nijem, ni mlad, ni star, ni čovjek, ni žena, ne biti hrabar, ni kukavan, ubojica ili fratar, ni za, ni protiv Isusa ili Jude. Samo dah slobode. Na ljetnoj planeti zelenoj, u mirnome oku zvijezdane vrebe.